Bog svima i dobro nam došli na naše pitanje i odgovore. I kao što vidite, danas ćemo govoriti o tračevima. Kako se nosimo sa tračevima? Trebamo razumjeti nešto vrlo, vrlo bitno. Ljudi, nažalost, će tračati. Ljudi, nažalost, će tračati protiv nas. Nije bitno da oni trače protiv nas. Bitno je da li je istina što oni kaže protiv nas. Ako netko trače protiv tebe, to nije istine? Ne trebaš se braniti tvoju reputaciju. Ne trebaš. Ali ako je istina što oni kažu protiv tebe, možeš se braniti cijeli dan. Biće džaba. Bez smisla. Zbog toga što ti si kriv, jel? So, što je bitan ili bitno je naš karakter u Kristu. Naš karakter. Naša reputacija? To je što ljudi misle ili govore o nama. I to može biti ovako, kao vreme. Bitno je tko si ti u Kristu. I Pavel, apostol Pavel, kršćanin, karakter u Kristu. Ali nažalost, on je doživio, kako su ljudi tračili protiv njega. I druga poslanica Korinčanima, prvog poglavlje, gle kako Pavel se nosio sa tračevima. 12. stih. On je rekao tim ljudima tamo u Korintu: naš je ponos u istinu ovo. Svedočanstvo naše savjesti. Da smo živjeli u svijetu, posebno u odnosu na vas, jednostavno i čisto pred Bogom. Ne u tjelesnoj mudrosti, nego u Božoj milosti. Kako se Pavao nosio sa tračevima? Ovako. On njima je rekao: znam kako sam živio dok sam bio s vama. Kako sam živio izvan crkve sa nevjernicima. Kako sam živio s vama u toj crkvi. I Pavel je rekao: moj savjest govori meni da ono što vi kažete o meni nije istina. Zbog toga što Pavel njima je rekao: naš je ponos u istinu ovo, svedočanstvo naše savjesti, da smo živjeli u svijetu sa nevjernicima tamo u Korintu, posebno u odnosu na vas u crkvi,
jednostavno i čisto pred Bogom. Ne u tjelesnoj mudrosti, nego u Božoj milosti. To je to. Pavel je rekao, čist sam u Božjim očima. Bez obzira što vi kažete o meni. Moja savjest govori meni da sam čist. Kako sam živio s vama. Kako sam govorio s vama. Ako vaš karakter je čist u Kristu, pred Bogom, ne trebate se braniti vašu reputaciju. Nažalost, mnogi ljudi danas, oni uvijek se brane njihovu reputaciju. I svaki dan, bum, bum, bum. Čuo sam što si rekao o meni. Čuo sam što si rekao o meni. To nije istina. I zbog toga oni nemaju vremena fokusirati se na njihovom karakteru u Kristu. Ljudi će tračati protiv nas. Nažalost. Ne možete kontrolirati što oni kaže. Ali možete kontrolirati da li je to istina što oni kaže o vama. Pavel je rekao, svedočanstvo je moja savjest. Fokusirajte se na vašem karakteru u Kristu. Nemojte trčati. Tražiti svaki trač protiv tebe. Ako to nije istina? Ako je istina, možete se boriti. Ali to neće promijeniti tu situaciju. Vi ste krivi. Razumite li? Karakter u Kristu je bitnije vaša reputacija sa ljudima. So, kako se nosimo sa tračevima? Ovako. Ali, kako se nosimo sa tračevima kad netko dolazi k nama i želi tračiti protiv nekoga ispred nas? Mudre izreke, 18. poglavlje, trebamo biti pažljivi, 8. stih, mi čitamo, riječi su klevetnika kao poslastica. Kad netko želi podijeliti trač k nama, trebamo biti pažljivi. Zašto? Taj trač, ako uzmimo taj trač od nekoga, to je kao slatka kolača. Ide dolje u nas i onda mi ćemo tračiti. Kako se nosimo sa tračevima? Kad netko trače protiv nas, ako nije istina, ne trebate se boriti. Kako se nosimo sa tračevima kad netko dolazi k nama i on, ta osoba želi tračiti protiv nekoga? Nemojte.
jesti tu slatku kolaču, draža. Zbog toga što reči su klevetnika kao poslastica, one ulaze u nutrinu tijela. I onda mi ćemo podijeliti tu trač. Kao kršćani, želimo proslaviti Krista. U našim mislima, sa našim dijelima i sa našim riječima. Fokusirajte se na vašem karakteru u Kristu. Ne brinite se o vašoj reputaciji između ljudi. Bog može zaštititi tvoju reputaciju. I molim vas, kad netko dolazi k vama, hej, želim podijeliti jednu malu trač. Jednu malu, slatku tortu trači. Nemojte. Uzmite tu tortu trači. Lako je. Idite u nutrinu. I vjeruj mi. Nakon toga vi ćete tračiti. Kao kršćani mi imamo jedini cilj. Nije o našoj reputaciji. Naš jedini cilj je da Krist, naš spasitelj, je proslavljen. Amen.